Karlovac je u goste Dinamu stigao kao bolje plasirana momčad na tablici. Trener u tom trenutku šestoplasirane momčadi Igor Pamić nije mogao računati na ozlijeđenog Lajtmana, dok je Sreten Čuk, koji vodi Dinamo nakon odlaska Velimira Zajca, na vrata ponovo postavio Lončarića, a Butina nije bio ni na klupi. Pedro Morales zaigrao od početka, dok je susret zbog ozljede propustio Slepićka. Kao što su i najavili, Bad Blue Boysi su bojkotirali utakmicu, tako da je Maksimir zjapio gotovo prazan. Generalnu probu za Đer Dinamo je otvorio pokušajem Doda nakon Ibanjezova ubacivanja u 6. minuti. Sljedeća ozbiljnija situacija Modrima je donijela vodstvo. U 20. Morales je proigrao Eta, Sunara ga ruši, a sudac Burilo pokazuje na bijelu točku. Samir je precizan s 11 metara i Dinamo vodi 1-0. Bio je to treći Brazilčev pogodak ove sezone. Karlovac je prvi put zaprijetio u 23. Špišić se dobro oslobodio kufrea, ali nije uspio pogoditi za izjednačenje. S druge strane Morales pronalazi Dodu, ali ni ovaj ne uspijeva pogoditi. Onda su u 34. Karlovčani stigli do pogotka. Špišić i Barić su odigrali dupli pas, nakon kojeg je Viktor Špišić svojim drugim ovosezonskim pogodkom izjednačio rezultat. Još jednom obrana se pokazala kao najslabiji dio Dinamove momčadi. Poslije postignutog pogotka, Karlovčani su preuzeli inicijativu i uglavnom imali loptu u svom posjedu. Tako su do kraja poluvremena složili još jednu priliku. Prošao je Batarelo, dodao Špišiću koji opasno prijeti, ali lopta odlazi pored gola. Nastavak su domaćini otvorili s 2 dalekometna pokušaja, ali ni Morales ni Kaleljo nisu uspjeli svladati Sunaru. U 51. Bišan je uzeo loptu, proigrao rukavinu, priključio se napadu i zaprijetio gostima. No odmah potom, s druge strane, brzi udar Karlovčana donosi preokret. Borislav Pilipović proigrao je Marija Tičinovića, a igrač pristigao iz Hajduka pogađa za vodstvo gostiju 2-1. U 63. Badelj nakon Moralesova ubacivanja šalje loptu preko gola. Nakon ovog poteza napustio je igru i prepustio mjesto Kramariću. Ulaskom Kramarića i Tomečaka Dinamova igra znatno se poboljšala, pa su 15 minuta prije kraja Zagrebčani stigli do izjednačenja. Samir je odlično proigrao Kramarića, a plava devetka pogađa za 2-2. Samo 3 minute poslije Kramarić uzvraća asistenciju Samiru, a najbolji igrač današnjeg susreta svojim 4. ovosezonskim pogodkom vraća Dinamu u prednost. U 88. Dinamo je stigao i do 4. pogotka. Morales je tražio rukavinu, no pridošli napadač dolazi do lopte preko Samira i postiže pogodak. Iako je Dinamo upisao 3 boda, igra protiv Karlovca ne može ulijevati previše sigurnosti Sretenu Čuku u oči gostovanja u Đeru.